Poštovane velikogoričanke i velikogoričani, cijenjeni predstavnici medija, prošlo je 2 mjeseca od lokalnih izbora i kako je pred nama gradsko vijeće, imam dužnost upoznati vas sa rebalansom proračuna i kao i sa svim važnim temama za naš grad, te vas izvijestiti o tome što smo radili i što planiramo raditi u našem gradu, kako bi vi kao naši sugrađani imali cjelovitu, pravu i istinitu informaciju. Unatoč složenim uvjetima pandemije i šteta od potresa, grad je financijski stabilan, što ne znači da ne treba provoditi uštede gdje je god to moguće. Upravo suprotno, u idućim godinama racionalizirat ćemo financije kako bi mogli ostvariti sve ono što je najavljeno u našem izbornom programu. Ukupan ishod rashoda ovim rebalansom povećava se za 1,73%, odnosno u apsolutnom iznosu za 9,5 milijuna kuna. Tako da sada ukupna visina planiranog proračunskih rashoda za 2021. godinu iznosi 561,12 milijuna kuna. Iz ovoga vidimo da se ukupna razina proračunskih rashoda ovim rebalansom nije značajnije promijenila. Odnosno, sam rebalans donosimo primarno radi potrebe usklađivanja sa pojedinim stavkama. Navest ću ona najznačajnija povećanja i smanjenja proračunskih rashoda. Treba naglasiti kako je jedan od značajnijih dijelova proračunskih stavki upravo onaj koji dolazi od sredstava koje smo povukli iz europskih fondova, iz države i iz županije, a dio tih sredstava povučen je za projekte, a dio za sanaciju od potresa. Krenut ću od izmjena proračuna koje su uzrokovane štetama od potresa, odnosno izravnim troškovima koje smo morali pokriti. Za potrebe civilne zaštite ovim rebalansom osigurano je dodatnih 1,35 milijuna kuna, od kojih milijun kuna se odnosi na pomoć iz državnog proračuna, a 350 tisuća kuna su sredstva od općih prihoda i naših primitaka. Dodatnih 600 tisuća kuna osigurali smo u programu upravljanje gradskom imovinom, sa tim sredstvima financirali smo nabavu montažnih kućica za smještaj obitelji čiji su domovi nakon potresa bili neupotrebljivi. Ovdje moram spomenuti i 500 tisuća kuna od Ministarstva medija i kulture koje je dodijelilo gradu Velikoj Gorici za sanaciju našega dvorca Stari grad Lukavec koji je također stradao u razornom potresu. Najveće izmjene imamo u Upravnom odjelu za komunalne djelatnosti i promet. Za potrebe sanacija prometnica obuhvaćenih projektom aglomeracija predvidjeli smo nakon povijesnog rekorda sada i dodatnih 6,1 milijun kuna. Znamo kakva je trenutna situacija, te su građani s pravom nezadovoljni. Za subvencije za javni prijevoz povećavamo iznos za dodatnih 4,68 milijuna kuna. Treba reći kako nas je ZET ucjenjivao tražeći dodatnih 12 milijuna kuna. U dogovoru sa novim zagrebačkim gradonačelnikom uspjeli smo ipak postići razumnu cijenu. Moramo ovdje spomenuti sada ono što je možda i najbitnije za period koji je pred nama, a to je nova regulacija i novi promet koji će biti javni prijevoz koji će biti u našem gradu. U suradnji s Fakultetom prometnih znanosti intenzivno pripremamo novi model javnog prijevoza i on bi trebao uskoro biti objavljen u javnosti. Dat ćemo svim sugrađanima našim priliku, svim mjesnim odborima, da daju svoje mišljenje i sugestije. I onda na jesen moramo raspisati natječaj za novoga koncesionara. Još jedna veća izmjena odnosi se na projekt poboljšanja biciklističke infrastrukture. Radi se o tome da su nam kroz projekt odobrena sredstva u visini od 85% od ukupno 6,4 milijuna kuna koliko je vrijednost projekta. U pitanju je izgradnja biciklističke staze uz negdašnji radar od Velike Gorice do Staroga Čiča, te postavljanje rasvjete na biciklističkoj stazi od Velike Mlake do Velike Gorice. Dodatna sredstva su i za troškove dovršenja gradskih novih vrtića uložena. U Selnici su radovi završeni, ovih dana ćemo obići vrtić i do jeseni očekujemo otvorenje. Na vrtiću Mala Buna prva faza radova je gotova. U mjesnoj samoupravi zbog povećane su razine aktivnosti zbog opsega samoga poslova stavka male komunalne akcije za 1,15 milijuna kuna. I na području mjesne samouprave povukli smo sredstva za provedbe projekata. 373 tisuće kuna za igralište s umjetnom travom u Vukovini. Dobili smo od Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju, a Zagrebačka županija nam je osigurala i dodatnih 300 tisuća kuna za drugu fazu završetka vatrogasnog doma u Novom Čiču.
Za 3 milijuna kuna povećavaju se stavka sredstva namijenjena redovitome funkcioniranju vrtića. Ondje su sredstva za otvaranje novih kapaciteta, opremanje i plaćanje djelatnika. Osiguravamo sredstva za radne bilježnice, s obzirom da Zagrebačka županija ove godine nije predvidjela u svome proračunu radne bilježnice kao prošle godine, te smo mi kao grad preuzeli u punom iznosu sufinanciranje našim, to jest financiranje našim svim osnovnoškolcima. Riječ je o 2,2 milijuna kuna. Ovim rebalansom predvidjeli smo i dvostruko povećanje sredstava namijenjenih umirovljenicima. Kao što znate, Uskrs koji je iza nas, postavili smo standard da su naši najugroženiji umirovljenici koji imaju do 2000 kuna mirovinu dobili najviše uskrsnice, te ćemo ovim rebalansom smo predvidjeli sredstva da to tako, kao što smo bili najavili, postane standard i ostaće za Božić i idući Uskrs i godine koje su pred nama. Nismo odustali niti od stipendija za svakog našeg srednjoškolca koje će biti isplaćene kroz mjesec i nešto dana. Sa mnom su suradnici koji će o svim trenutno najvažnijim projektima u gradu reći ponešto sa svoga stručnog aspekta, odgovoriti na sva vaša pitanja. Ne bježimo niti od jedne, jako je bitno naglasiti da u ovome jednome sklopu tijela, oporbe, politike, gdje puno ima poluinformacija i dezinformacija, da dok sam na čelu grada nećemo bježati niti od jednog gorućega problema, neće biti nitko uskraćen niti za jedno pitanje. Problemi koji su pred nama od aglomeracije, pročistača, javnog prijevoza, kapaciteta upisa dječje u vrtić, školstva su problemi koji su evidentni i od kojih ne bježimo. Nalazimo rješenje, nosimo se s njima, zato su nas građani izabrali, ali moraju sugrađani naši dobiti i točnu informaciju i moraju dobiti na vrijeme obavijest o onome kako bi se izbjegla, kao što sam već rekao, bilo poluinformacija ili dezinformacija. Tako da ću prvenstveno zamoliti sada zamjenika gradonačelnika, gospodina Karasa, da nas izvijesti s obzirom na sve ono što se dogodilo i da je veliku ulogu ovdje imao potres i civilna zaštita, kratko o izviđanjima i svemu onome u našem gradu što se događalo u tome području. Pa zamjeniče, evo. Nažalost, ovo područje grada Velike Gorice je jedno od onih područja koje, osim što se suočava već zadnjih godinu i pol sa epidemijom bolesti COVID-19, je bilo pogođeno i potresom od 29. prosinca prošle godine. Što je, kao što je gradonačelnik rekao, osim angažmana svih naših operativnih snaga sustava civilne zaštite i stožera civilne zaštite, iziskivalo i dosta nepredviđenih troškova koje smo morali, nažalost, podmiriti kako bi omogućili našim građanima da što prije se vrate u normalan život. Htio bih naglasiti da je odmah nakon potresa naš stožer koji aktivno djeluje već godinu i pol, ali uključio se aktivno u saniranje posljedica potresa i u koordinaciji sa obnašateljem dužnosti gradonačelnika, našim sadašnjim gradonačelnikom, je odmah utvrdio nositelje zadaća i podijelio zadaće koje su se počele izvršavati, tako reći, neposredno odmah nakon potresa. Donesene su odgovarajuće odluke o prioritetima kao što je saniranje dimnjaka, obilazak statističara i procjene sigurnosti za stanovanje te fokusiranje na što brži povratak evakuiranog stanovnika svojim kućama. Kao što znate, grad Velika Gorica je omogućio odmah u prvom trenutku smještaj onim najugroženijim u smještajnim objektima na području grada Velike Gorice i to ne samo za građane s područja našeg grada Velike Gorice, nego i susjednih općina koje su bile također pogođene potresom, a u tim smještajnim objektima, osim što je stožer utvrdio i dodatne epidemiološke mjere koje su se provodile, organizirano je i testiranje svih građana koji su bili tamo smješteni. Također, htio bih naglasiti da su u to vrijeme pregledane i 21 škola i utvrđeno je kako nema većih oštećenja, osim na jednoj školi, a to je osnovna škola Eugena Kvaternika, područna škola Dubranec, koja je pretrpjela znatnija oštećenja, što nije ni čudno s obzirom na područje na kojem se nalazi. Također, pregledane su i objekti ustanova u kulturi, te na svu sreću, osim jednog, a to je već spomenuo i gradonačelnik, to je naš dvorac Stari grad Lukavec, nisu utvrđena veća oštećenja, utvrđena su na dvorcu i tu je, evo, zahvaljujući između ostaloga i Ministarstvu kulture, bit će sanirane sve posljedice. Isto tako imali smo i naše sakralne objekte
koji znamo da su građeni već prije dosta vremena i nisu utvrđena neka znatnija oštećenja osim na kapeli Svetog Vida u Mracinu, našoj centralnoj crkvi župe Nameštenja Blažene Djevice Marije u Velikoj Gorici, kapeli Svetog Patre Pavla u Šiljakovini i kapelici Svete Kate u Dobrancu. Kao što je gradonačelnik spomenuo, sve to nam je uzrokovalo dodatne troškove u proračunu koje evo sada ovim rebalansom ćemo isto na neki način poravnati. Osim toga što su se bavili, znači otklanjanjem posljedica potresa, sve operativne snage na čelu sa našim stožerom civilne zaštite se kontinuirano već godinu i pol bavi otklanjanjem posljedica bolesti COVID-19 i sprečavanja njezinog širenja. Pa evo, ja bih iskoristio ovu priliku za kraj da se zahvalim svim operativnim snagama na čelu s našim stožerom, od vatrogasaca preko zdravstvenih djelatnika do policijskih službenika na zaista velikom angažmanu i sprečavanju širenja bolesti COVID-19 i zamolio bih sve naše velikogoričanke i velikogoričane i vas medije da budemo i dalje odgovorni, da propagiramo odgovornost i da koliko god možete i vi kao sredstva javnog priopćenja pozivate na cijepljenje, jer za sada cijepljenje je jedini efikasan lijek, odnosno jedina efikasna mogućnost koja će nam pomoći da spriječimo širenje ove bolesti. Hvala vam lijepo.